Najveći izazov je mijenjati svijest ljudima, jer u biti dosta ljudi gleda na ta stabla ko da nisu organizmi, ko da nisu živa bića i žele onda da i mi tako postupamo s njima. Onda objašnjavamo ljudima zašto je to bitno, zašto je bitno baš u gradovima, jer puno ljudi zna reći ma pusti, to je za šumu. Ne, nije. Stabla su nam baš potrebna u gradovima, u prirodnoj svojoj formi. Urbani šumari su poduzeće iz Velike Gorice koje čine dva magistra inženjera šumarstva, to urbanog šumarstva, zaštite prirode i okoliša sa Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije iz Zagreba. Goran i ja smo se prije par godina našli, shvatili da imamo neke vizije u ovom poslu onako podjednake i odlučili otvoriti poduzeće. Fokus je na stablima, znači sve što se tiče stabala u urbanim sredinama mi pokrivamo, znači od sadnje, od njege mladih stabala, sadnica do održavanja velikih stabala i posebno istaknuo ovu dijagnostiku na stablima gdje znači nije nam princip samo doći, recimo zrušiti stablo, nego gledamo kao neku individu, kao neki živi organizam koji želimo sačuvati na mjestu kojem je u svom nekom prirodnom obliku. Moj posao je zapravo voditi brigu o šumama, odnosno vrstama i staništima na području Nacionalnog parka Plitvička jezera. Naglasak je na ciljnim vrstama, natura vrstama, uglavnom velike zvijeri. Mi na području parka imamo oko 68 vrsta stanišnih tipova i ptica. Da bi utvrdili opće stanje populacije tih vrsta, mi smo na području parka gdje je njihovo stanište postavili recimo klopke, odnosno fotozamke. Mi smo kao park dužni očuvati tu vrstu u povoljnom stanju. Da bi znali provoditi aktivnosti očuvanja te vrste, mi moramo najprije utvrditi opće njenu brojnost, zdravstveno stanje i sve ostalo. Onda iza toga uspostavljamo monitoring kojim utvrđujemo trend te populacije. Ukoliko se kroz to praćenje utvrdi da je populacija u opadanju, mi moramo pokrenuti mjere za povratak te vrste. Urbani šumari održavaju botanički vrt u Zagrebu, što mi je recimo najdraži projekt zato što opetovano dolazim u botanički, svake godine gledam ta stabla koja radim, gledam kako reagiraju. Također tamo koristimo neke metode za, ajmo reći, liječenje stabala, tako da se onda iz godine u godinu može vidjeti napredak na našem poslu tamo. A zašto ja nisam mislio da ću se ovim nikad baviti, jer sam se u biti prije bojao visine. A ovaj posao je vezan jako za visinu, tako da mi nije palo na kraj pameti da ću se s ovim baviti, ali sam nekako počeo, prebrodio sam strah i drago mi je sad da se bavim s ovim. Ja sam u šumarstvo krenuo iz obiteljskih razloga, to je tradicija u obitelji bila. Kad sam bio u srednjoj šumarskoj školi, zapravo nisam ovaj posao ovako zamišljao. Tek nakon studiranja na Fakultetu šumarstva i drvne tehnologije, zapravo sam shvatio puninu svog poziva. Nakon više od 20 godina provedenih ovdje, ja se zapravo ne mogu niti zamisliti negdje drugdje nego u ovom poslu.